Prije više od 15 godina na jednom prvenstvu Hrvatske sam imala krvavi žulj i to baš na stopalima jer nisam mazala prije utrka kao što to danas radim. I tada mi je jedan prijatelj s orijentacije Edi otkrio vazelin i rekao mi da uvijek se mažem s tim i da nikad neću imat problema i evo, to je stvarno istina. Također prije trčanja mažem pazuhe i ostala mjesta gdje se koža pregiba jer se ovdje može nadražiti i stvoriti crvenilo. I ne samo crvenilo nego i krvave rane kakve sam samo ja jednom dobila na Sljemenskom maratonu jer mi je traka od sata nadražila kožu ispod grudi. Ali to je sve iskustvo i škola iz kojih puno naučiš. Kako sam ja sad pokazala da koristim vazelin, pokaži i ti i budi dio ove pokreta. Snimi video kako koristiš vazelin u svojoj skincare rutini i osvoji godišnju zalihu vazelina. I obavezno tagira osobu koju sljedeću pozivaš u V pokret.